Dobar dan. Mogu vam za početak ove godine krenuti pokazati par malo ljekovitih stvari. To su ovako kod nas po parkovima. Evo ovdje u ovom parku kod apoteke možete naći biljku koja je sađena normalno da bi to bilo kao ukrasno. Ali ove mlade opstanke, listovi koji će se otvoriti kao i ove, znači to su ljekovite naročito. Ovo sjeme kad bude zrelo pa se onda ubere, tako da to možete koristiti za vaše čajeve i za ovo drugo. To ću vam pisati, govoriti u drugom postupku šta je, kako me bolesti radi. Ovo je jedan dio biljke koji danas svagdje raste kod nas u svijetu, pa i ovdje u Hrvatsku, da imate ovdje na tom dijelu. Znači ovo nije otrovno, niti je svakodnevno jestivo, nego je to zelikovita biljka koja danas logički spada, šta? Spada da bi se ljudi znali koristiti na tome dijelu. Evo ovako zelenu, kao sad ovo vidite, to je isto dobro ovako recimo ubrati za ove stvari. Evo, lijepi vam pozdrav od Okija.